2012. godine provali smo jedan projekat, spisak projekta koji je trajao 4 mjeseca. I na temelju tog smo formirali Dječji centar stručnih usluga za djecu sa invaliditetom i njihove roditelje. U okviru projekta formirali smo stručni tim od logoped, defektolog, fizioterapeut, socijalni radnik, psiholog. I nakon toga roditelji, pošto je projekat realiziran i trajao je samo 4 mjeseca, roditelji su bili jako zainteresirani da se to sve skupa nastavi. I onda kao resne komisije i svi skupa smo istupili pred općinske vlasti i dobili smo njihovu podršku. Osim formiranja dječjeg centra i stručnih usluga pri Centru za socijalni rad u Posušju, još isto tako smo uspostavili bazu podataka o djeci sa invaliditetom ili djeci ometenom psihofizičkom razvoju. Kroz isti projekat sam radila na potpisivanju protokola postupanja i suradnje nadležnih institucija i organizacija općine Posušje po pitanju djece i mladih sa invaliditetom na području naše općine. Tako da smo postigli rezultate da smo potpisnici 16 institucija na našoj općini. To su, znači, tim smo pokrili i Centar za socijalni rad, sve osnovne škole, dom zdravlja, dječje vrtiće, naravno policijsku postaju, općinski sud i nevladin sektor. Četvrti naš uspjeh smatramo da se naša tada komisija pretvorila u povjerenstvo koje i danas djeluje i njom su uključeni članovi svih ovih relevantnih institucija. Isto tako, kroz ovaj projekat smo potakli roditelje djece sa invaliditetom ili sa djecom ometenom psihičkom i fizičkom razvoju da sami registriraju jednu udrugu njih roditelja, je ispostavili kroz analizu koju smo radili prethodno da je jedna udruga se ne bavi problemima djece sa invaliditetom. Rezultati našeg projekta su besplatne stručne usluge i uštede na novcu i vremenu. Pogotovo smo tu približili našim roditeljima koji su neki su udaljeni po nekoliko kilometara od centra Posušja, a ne od prvih usluga koje se mogu dobiti u bolnici Mostaru ili ne znam, u centru Naša Nada u Širokom Bijelu. Neki čak nisu ni do tada ni jedan put nigdje odjavili. To smatramo velikim uspjehom. Isto tako smo dijelili informacije sa odgojnim obrazovnim i drugim osobama koje pohađaju djeca sa invaliditetom. Radili smo na reguliranju prava iz oblasti socijalne i dječje zaštite i edukacije roditelja. Tako da smo skoro po prvi put je i formalno urađen prilagođeni program za školsku djecu u našim osnovnim školama Posušju. Pa u suradnji sa Uredom za društvene djelatnosti općine izvršene su upisi onako kako to zakon nalaže, što do tada nije bilo. Pa su djeca završavala kao po prilagođenom, ali su dobivali diplome kao da su završili redovno, a što je počelo dalje ostvarivanje prava, nekih prava, njihovih prava. Radili smo na osvještavanju važnosti i provedbe postupka ocjenjivanja i razvrstavanja djece ometenom psihofizičkom razvoju. Isto tako potakli smo i naše ministarstvo resorno županijsko da se formira komisija koja nije bila formirana u donošenju zakona 2003. godine. Evo, konačno mogu sa reći da je to urađeno tek sada ove godine i da imamo sada svoju komisiju da ne moramo utjeti u županiju, hoćeš gdje bi to mogu naći.
Isto tako radili smo načajno znanja roditelja o mogućim pravima koje djeca i mladi potencijalno mogu ostvariti nakon završenog školovanja. Ovako uspjehe da smo postigli velike, kako treba, veliku suradnju među institucijama na našoj općini Posušje. Jedino nam ostaje jedno pitanje kako dalje, jer ovo sve isfinancirano iz donacije. Ja vam se zahvaljujem.